Na otvorenom i nemirnom moru Aquarius, brod s više od 600 spašenih migranata, plovi prema Valenciji, nakon što je Italija rekla ne njihovu prihvatu. Ondje bi trebali biti u nedjelju. More je vrlo uzburkano. Ljudi spavaju na palubi, slabi su i iscrpljeni. Ovo će biti 6. dan da plovimo, a 7. da smo spasili ljude u libijskim vodama. Izbjeglička kriza bila je glavna tema susreta francuskog predsjednika Macrona i talijanskog premijera Contea u Parizu. Rješenje izbjegličkog problema leži u svim Europljanima. Dosad nije bilo pravog odgovora koji se treba temeljiti na europskoj solidarnosti, koje nije bilo posljednjih godina i to je Italija pokazala. Pravila iz Dublinskog sporazuma treba mijenjati. Italija se snažno protivi sadašnjim reformama Dublinskog sustava i upravo pripremamo vlastite prijedloge koje ćemo uskoro predstaviti europskim partnerima. Krah unutar vladajuće njemačke koalicije CDU-a i CSU-a. Teške riječi pale su između Angele Merkel i ministra unutarnjih poslova i čelnika CSU-a Horsta Seehofera. On zagovara jačanje graničnih kontrola i zaustavljanje migranata. Merkel smatra da se povratkom granica ruše temelji Ujedinjene Europe. Osobno smatram da je ilegalna migracija jedan od najvećih izazova za Europsku uniju i zato vjerujem da ne bismo trebali djelovati jednostrano. Države članice trebale bi biti usklađene i pritom voditi računa o tome da svojim djelovanjem ne naštete drugima koji su dio ovog problema. Kolege iz CSU-a jednoglasno su izrazili potporu ministru Seehoferu i njegovu planu da se izbjeglice blokiraju na našim granicama. Strahuje se od sve većeg priljeva migranata na takozvanoj balkanskoj ruti. Hrvatska, kao što vidite, odgovorno radi na tome da štiti svoje granice. Nismo zemlja koja je optirala ni za žilet, žicu, niti na fizičke barijere na svojim granicama. Smatramo da se problem nezakonitih migracija mora rješavati na svom izvoru. Papa Franjo neizravno je kritizirao Italiju zbog neprihvaćanja broda s više od 600 migranata. Molim našeg Gospodina da nas i naš svijet nauči da ne budemo sumnjičavi i da ne ostavljamo na milost i nemilost moru one koji napuštaju svoju zemlju gladni kruha i pravde. Europska unija još i 2015. nakon velikog priljeva izbjeglica u Europu predložila raspodjelu kako bi se ublažio pritisak na Italiju i Grčku, no naišla je na žestok otpor zemalja Višegradske skupine. Sada se novom prihvatu izbjeglica snažno protive i Austrija i Italija.